Igrane su utakmice Španjolska, Italija, 7-4 jučer na Europskom prvenstvu vaterpolu sa ulazak u finale Španjolaca. A druga utakmica Hrvatska, Mađarska, 11-8. Hrvatska pobijedila Mađarsku, cijelo vrijeme vodila protiv Mađarske i zaslužila doći do pobjede. U finale Europskog prvenstva u vaterpolu brane zlato iz prije 2 godine. Nadamo se da će i pobijediti u finalu, ali vidjet ćemo. Biće to napeta utakmica i neće biti ni malo lagana. Sretno naši, vidjet ćemo. A igrao se i rukomet i to igrali su Crna Gora i Island. Island je pobjedio 31-30, Španjolska je 36-24 dobila i tako isprala onaj gorak koliko što im je Hrvatska nanijela poraz, onaj veliki. Igrali su Švicarska i Francuska, Švicarci su iznenadili Francuze, Švicarci su odigrali 26-26. I još je bio jedan rezultat neriješen, Hrvatska-Austrija 28-28. Hrvatska protiv Austrije dala sve od sebe, ali Austrijanci su žilavi toliko bili dobri da su pobjedili i ništa. Mi sad moramo pobijediti Rumunjsku, čekati rezultate Španjolske protiv Austrije, da Španjolci dobiju Austriju, što se nadam da hoće. I igrao se još Sjeverna Makedonija i Njemačka dobila lako Sjevernu Makedoniju i igrali su Srbija i Mađarska, Srbija. Mađari su pobjedili Srbe 28-27, to su utakmice jučer koje su se igrale. Hvala vam ljudi, vidimo se u idućem videu.